sa ove dvije utakmice smo zadovoljni. Ne govorim iz konteksta rezultatski prva pobjeda, druga izgubljena, nego smo zadovoljni sa stvarima koje smo htjeli na utakmici, koje su se događale. Zadovoljni smo sa protivnicima, znači zadovoljni smo s jednim drugim protivnikom, mislim da je prva utakmica bila taman za uvod. A jučerašnje smo posebno zadovoljni jer, kako se kaže, nekada ti poraz da više nego pobjeda, makar kažem rezultatski, odnosno rezultat mi nije u ovom trenutku primaran kroz ove pripremne utakmice. Sve one stvari koje smo htjeli smo pokušali i radili, prvu utakmicu smo imali nekakav naglasak na fazi obrane, ovu utakmicu smo probali naglašavati više na fazi napada, naravno uvijek se nešto pita i protivnika, tako kažem, zadovoljni smo se tiče utakmice. Kako ćemo Hajduk, mislim da ćemo biti složeni, da ćemo biti kao prvo momčad. Želim da budemo momčad sa karakterom, da se točno zna šta radimo u sve četiri faze nogometne igre i da jednostavno budemo prepoznatljivi i da zajednično da gledamo dobro kada je u dobrim trenucima, ali i u lošim, to mi je posebno naglasak. Zato sam jučer nakon utakmice i posebno je taj dio bio bitan da vidim kako će momčad reagirati kao nazovi nakon poraza.